Pozdrav kriptoljubci i dobrodošli u novi video na kanal Kriptovalute tečaj. Današnja tema će biti budućnost. Šta nam donosi budućnost u idućih 50 godina? Šta je to virtualni svijet? I pokazat ću vam sve. Prvo počnemo sa Facebookom. Kao što znate, mnogi Facebook je preimenovao firmu od koje je Facebook, više ne zove se u biti firma Facebook, je vlasnik Facebooka. A sada je firma Meta vlasnik Facebooka. U biti ništa se nije promijenilo, samo taj naziv Meta. A to je tako namjerno napravljeno zbog toga što nas čeka virtualna budućnost za idućih 5 do 10 godina. Evo sad ćemo malo pogledati video baš od Facebooka što je ovaj Mark Zuckerberg objavio. Vidite, on planira u budućnosti stvoriti naočale koje ćete staviti na svoju glavu, odnosno oči, i vidjet ćete sve drukčije. Znači, bit će vam sve drukčije, živit ćemo u virtualnoj stvarnosti, ljudi će ići na posao u virtualnu stvarnost. Sve će se raditi u virtualnoj stvarnosti. Ljudi bi sjedli doma po cijele dane i bili u toj virtualnoj stvarnosti. To bi se vrlo lako moglo dogoditi, što i nije dobro, zato što puno ljudi ne voli svoj život trenutno i onda će im virtualna stvarnost predstavljati neko olakšanje, jer će u virtualnoj stvarnosti moći raditi šta god požele i taj svijet će im biti bolji od realnog svijeta. Evo, sad ću vam malo ovdje pustiti video, neću previše da ne bi dobio copyright, isključio sam zvuk. Vidite, kao virtualna stvarnost imat ćemo svoje avatare, znači sam sebe ću imati u virtualnoj stvarnosti i evo, oni sad ovdje igraju karte, ima svašta, pozivi u virtualnoj stvarnosti, znači stavite te naočale i ovako ćete vidjeti svijet. On sad tu priča sve, možete pogledati ovaj video, samo napišite ovako u 11 minuta šta će se sve moći raditi u tom metaverzu, odnosno svemiru, virtualnom svemiru. To možete pogledati. Ja neću previše puštati da ne bi dobio copyright. Ako vam se sviđa ovaj video, lajkajte ga, subajte se na kanal, stisnite ono zvonce da vam dođe obavijest kad izbacim novi video i komentirajte ako vam se sviđa video. Vidite, ovo su ljudi u virtualnoj stvarnosti. Ovo nije sad neka grafički dobro, ali to će u budućnosti biti predetaljno, grafika napreduje, tako da. I sad pogledajte, pokazat ću vam jedan film koji je izašao nedavno. Točno se u filmu događa ono šta je ovaj čovjek govorio u ovom videu. Evo, stavio sam točno ovdje kad ovaj glumac stavi naočale i kako on vidi svijet. Evo, pogledajte, stavio je naočale, pogledajte ovo. Znači, drugčije vidi svijet. Pa i makne, pa i stavi. Eto, da vidite. Drugčije vidi svijet. Ovo je po meni priprema, u biti nas ljude psihički pripremaju na to što će se dogoditi u idućih 50 godina, jel? Ne mogu to sve odjednom iznesti van. Jednostavno u ljudskoj psihi da ne bi to prihvatila sve odjednom, nego mora i baš posebno nas pripremati za ovo šta će se dogoditi. Sad ću vam pokazati, vidite ovo, znači on stavi naočale, skine naočale. Film možete pogledati, onako neka komedija je, vrlo zanimljivo. Sad ću vam pokazati jedan token koji isto ima povezanje sa virtualnom stvarnošću, znači token se zove MetaHero. Jedan od velikih potencijala u kripto svijetu. Dosta je već narastao, sad ćemo vidjeti koliko vrijedi. Samo malo, trenutno koliko vrijedi. Evo, 0.1 dolar, vidite koliko on rasta, sad ćemo metnuti sve. Evo, vidite koliko je bio ovdje. Znači, u 7. mjesecu ove godine je bio ovoliko, pa je rastao, pa je ovdje mu all-time high, pa je malo pao. To je token budućnosti i ja tom tokenu vidim u idućih 5 godina jako blista u budućnost.
trenutno je market cap jako mali i on slobodno može doći do 5 do 10 dolara ako mu se poveća market cap. Tako da ja ga imam u svom portfoliju, dokupujem ga kad mu padne cijena, jer mislim da je to jedan od glavnih favorita u meta svijetu u budućnosti. Sad ću vam pokazati o čem se radi u tom tokenu. Znači, njihova ideja je vlasnik tog tokena, odnosno koji ima tu firmu MetaHero, je stvorio jedan, kako bi nazvao, objekt sa 200 aparata i kad vi uđete u taj objekt, on vas slika iz svih različitih kuteva ti aparati i stvara 3D verziju vas. I moći ćete, znači, sebe ubaciti u igricu, igrati sa sobom, tipa ubacite sebe u Geto 5, isti vi igrate igricu. E, taj token MetaHero je jako povezan sa ovim šta su iz Facebooka najavili. Znači, mogli bi u budućnosti se spojiti, odnosno biti partneri Facebook i MetaHero, tako da preko njih kreirate svoje avatare i ubacujete u virtualni svijet koji Facebook stvori. Sad ću vam ovdje malo pokazati isto u traileru. Evo, ovo je taj uređaj, odnosno prostor, ovo je tih 200 aparata koji slikaju, fotoaparata, i stvaraju vaš 3D oblik. Sad ću vam ovdje pokazati. Evo sad ovaj dečko, to je neki opis. Evo, ovdje ga je skeniralo, kao što vidite, u 3D obliku i moći će se ubaciti u igricu ili u virtualni svijet. Isto tako planiraju bilo koji, evo još možete ovdje vidjeti kako ga je skeniralo, znači isti on. Isto tako moći će se bilo koji predmet ili bilo šta skenirati i ubaciti igricu. Znači vi hoćete neki svoj vrijedan predmet, ako imate nešto vrijedno ili mobitel ili neku sliku svoju, moći ćete skenirati i ubaciti u virtualni svijet. Ili evo, oni sad ovdje za primjer skeniraju, odnosno slikaju neku knjigu i pogledajte kako u 3D izgleda ta slika, vidite. Znači, fenomenalno će to biti kad još zaživi. Trenutno projekt je dosta već skočio, ali po meni ima dosta potencijala za rast. Tako da istražite ovaj projekt, naravno uvijek pročitajte ovo da sadržaj na ovom YouTube kanalu nisu financijski savjeti. YouTube kanal Kriptovalute Tečaj napravljen je isključivo zbog ljubavi prema kriptovalutama, te prije bilo kakve odluke napravite svoje vlastito istraživanje i donesite sami odluku. Kriptovalute Tečaj prenosi samo svoje mišljenje, stavove i analize. Tako da napravite analizu, istražite ovaj token, odnosno kriptovalutu, i bit će vam sve jasnije. Znači, to je budućnost, tako da svašta će se dogoditi u idući 5 do 10 godina, ne znamo će li biti ljudi spremni da za to, nekima će se to svidjeti ko voli tehnologiju i sve, ali bit će i oni kojima se to neće svidjeti. Puno toga dolazi sa tehnologijom Web 3.0, to je umrežavanje svega i svačega. Znači, trenutno smo u tehnologiji Web 2.0. Prvo je bila tehnologija Web 1.0, to vam je kada, to je bilo 90. godina, 80. kada, tipa, utipkate na internet neku stranicu, pa ono postepeno otvara prvo pol stranice, pa za 5 sekundi pola stranice, pa opet tako, to vam je tehnologija, ajmo reći, Web 1.0. Web 2.0 tehnologija vam je ovo što danas imamo, isto je dosta umreženo, pojava Googlea, pojava YouTubea, pojava Facebooka, pojava WhatsAppa, Twittera i svih tih društvenih aplikacija, to vam je tehnologija 2.0, a tehnologija 3.0, to će biti ono show veliki. Ja, pa ajmo reći, jedva čekam da to vidim u idući 5 do 10 godina, rekao bi prije 5 nego 10, to će vam biti, daću vam sad par primjera. Tipa, bit će vam jedna od ideja tog Web 3.0 tehnologije je, znači, prenos misli sa čovjeka na čovjeka. To vam je, ima vrlo dobro u filmu Matrix, opisana još 90. godina kad je sniman film. Znači, glavni glumac u Matrixu Neo,
Neo sjedne na stolicu, priključe ga na računalo, jedna ženska ubaci CD sa na kojem su borilačke vještine u računalo i on uči borilačke vještine i nauči za 5 minuta i odspoje ga i on zna borilačke vještine. To je jedan od primjera ideja te tehnologije Web 3.0 da bude, znači, prenos misli sa čovjeka na čovjeka. Isto ima primjer, znači, u budućnosti svi će auti biti povezani, ovi novi auti, vozit će sami, znači Tesla je prvi primjer toga, već se on može voziti, znači, automatski sam, on auto vozi, ali to je tek početak, znači u budućnosti za 5 do 10 godina auti će svi biti povezani, svi će sami voziti. Tipa jedan, vi vozite auto, odnosno auto vas vozi i auto vozi po cesti i upadne u neku rupu na cesti, on svima šalje drugim autima obavijest da je tu rupa i kad idući auto bude prolazi, on neće ući u tu rupu nego će ju zaobići. Isto tako šalje odmah obavijest tvrtci, odnosno firmi koja popravlja te rupe i oni odmah znaju da je tu rupa i dolaze i odmah ju popravljaju. Znači sve totalno umreženo. To je nevjerojatno šta će biti. Isto tako jedan primjer je, vi čekate autobus na kolodvoru, aplikacija na mobitelu, otvorite ju, vidite gdje je koji autobus u gradu, kad točno dolazi na vaš kolodvor gdje čekate, koliko je točno ljudi u autobusu, znači sve ćete moći vidjeti, bit će svi autobusi umreženi, sve ćete moći vidjeti, to je isto show, tako da mnogi ljudi ne vjeruju to šta dolazi, ali to dolazi polako i oni nas lagano pripremaju na to sve, psihički nas pripremaju već godinama, ne sad od ove godine, nego od 90. godina psihički. Ja vjerujem da puno te tehnologije postoji već odavno, samo i vojska skriva, tako da to nam pomalo nam to serviraju, da se mi, naš mozak, navikne na to. Isto tako vjerujem da već postoji teleportacija negdje, da ju testiraju, možda ne na ljudima, ali na nekim predmetima isto, ili putovanje kroz vrijeme. Isto imate puno filmova, putovanje kroz vrijeme, teleportacija. Mislite da oni to tako, samo tako snimaju, vjerujte mi, ništa nije slučajno na ovom svijetu, sve to od tih velikih organizacija i vojske, to je sve planski organizirano da bude onako kako oni žele i da pripreme ljude na to. Eto, ukratko, to bi bilo to za ovaj video. Ako vam se svidio, kliknite like, share, subscribe, pretplatite se na kanal, upalite zvonce da vam dođe obavijest kada izbacim novi video. Isto tako imate u opisu videa i u prvom komentaru dolje društvene mreže gdje isto često objavljujem sadržaje, zapratite me i tamo. Isto imate link i za donacije, ako tko želi donirati, može, nije obavezno, može donirati na PayPal ili na moj novčanik, kripto novčanik. Isto s tim novcima od donacija bi ulagao kanal, ima dosta za ulagati, tako da ne bih bez veze potrošio ili nešto. Eto, hvala još jednom na gledanju koji je došao do kraja i vidimo se u drugom videu. Pozdrav moji kriptoljubci.